Kažem da profesor Baltazar opet je danas bio na dijelu. Ti znaš koji je bio problem kod mene otvortova vrata u dnevnom boraku. Trebalo je ovo govno ovako tegliti rukom pa se otkinu u prsti pa svašta nešto. I sina počela da se žali. Ja 15 godina živio s tim, ali mogu trpiti da se sina žali. I onda ti ja napravim i izmislim danas ovo. Gledaj ovo, molim te ovo. Pazi sada. Vidi ovo, vidi kako to radi, vidi. Ja povučem ručicu, a dole se sve one polubice mrdaju, vidi ono, gledaj. Kako to sve hoda, vidi. Eto, pa ti sad reci, jel to profesor Bata? I ja povučem tu ručicu, ovako, i otvorim vrata. A gledaj kako se to vraća. Klap, gotovo. Jesi vidio? Pogledaj sad da se to zoomira i vidi kako to radi, kako to smiješno, sve te poluge hodaju. Negdje tamo, a? Ili simpatično? Ajde, čao. Stop.